I evo još jednoga vrućega testa uz koji ću ponovno uzviknuti napokon. Ovo je napokon, već smo nekoliko puta rekli ove godine na početku testa, a kako stvari stoje, bit će toga još, pratite nas u idućim tjednima. Dakle, napokon, osim Škode i Volkswagena, iz Volkswagen koncerna i Seat sada svoga konja za utrku u SUV segmentu ima. Zove se Ateca, prvi dojam, pa onako, nije loše. Naravno, baš kao i nadolazeće Škoda Kodiaq i Seat Ateca svoju platformu dijeli s Tiguanom. Odnosno, i ona je nastala na poprečnoj MQB platformi izravni takmac Volkswagenovom SUV-u. Ipak dimenzije otkrivaju kako je Ateca osjetno kraća. Dugačka je 436 cm i to znači da je od Tiguana kraća za čak 12 cm, što u prijevodu znači 100 litara manji prtljažnik kao ključnu karoserijsku razliku. Kompaktnog i nabitog izgleda Ateca se po svemu uklapa u razmjere SUV segmenta, onog najzahtjevnijeg. Tako stoji i na prosječno dugom međuosovinskom razmaku, ali i na naglašeno širokom tragu kotača. I visina podvozja je dobro pogođena jer Ateca je od tla udaljena 18,7 cm. Odnosno, ovo nije SUV bez pokrića, koji će zapinjati po rinzolima i najmanjim hupserima. Ono što je najvažnije, Seatov dizajnerski potpis fantastično je legao na formu SUV karoserije. Učinio ju je dinamičnom i uzbudljivom. I Ateca zbog toga jako dobro kombinira vrijednosti čak tri segmenta. Okretna je i agilna poput kompaktnog automobila, praktična kao i svaki SUV, a prostrana je poput monovolumena. S obzirom na to da izgleda dobro, uvjereni smo da je riječ o dobitnoj kombinaciji. Referenca da ovdje govorimo o španjolskom Tiguanu Seatu itekako pomaže u lovu na kupce koji će se osjećati kao da su nešto posebno profitirali. Da ne kažem hrvatski, nekog prevarili. Razlike i sličnosti između Tiguana i Ateke postoje ako pogledamo detalje i opremanje, a posebno ako pogledamo motorizaciju. Dakle, 115 dizelskih konja početna je snaga i kod Tiguana i kod Ateke. Osim što u slučaju Tiguana govorimo o dvolitrnome dizelu, a ovdje pod haubom imamo dobro nam znani 1.6 TDI snage 115 konja. Možemo pričati o prostranoj putnoj karoseriji koja bi voljela više snage i o putnom potencijalu. Možemo zamišljati, ali realno, ako je riječ o Ateci s pogonom na samo prednje kotače, onda je početni dizel dobitna i optimalna kombinacija. Nazovite ju kako želite, ali 1.6 litreni TDI sa 115 konja i 250 Nm je dovoljno snažan za svaki zadatak. Konkretno, Ateca s njime postiže najvišu brzinu od 184 km na sat, a ubrzanje do stotke traje 11,5 sekundi. Upućeni će otkriti kako je motor snažniji nego do sada. Točno, osnaženi za sve nove modele, sa 110 na 115 ili 120 konjskih snaga. Sama razlika u snazi se ne osjeti uopće, ali prepoznali smo bolju krivulju momenta, manju turborupu i kultiviraniji rad. Na koncu ovo je do sada bio dobar motor, samo što je sada postao još i bolji. Dobro leži Seat Ateca, ovdje ga imamo u kombinaciji sa šeststupanjskim ručnim mjenjačem i u kombinaciji sa prednjim pogonom. Tako konfigurirana Ateca spremna je pojuriti čak i na autocesti. No, ono što morate znati da je ovaj motor do nekih 1900 okretaja prilično pospan, ali nakon toga se budi i vuče prepoznatljivom TDI snagom. Naravno, stvari bi bile idilične da je tu dvolitrni TDI sa 150 konja i DSG mjenjač, no ovo je hrvatska realnost jer Ateca u ovoj kombinaciji još uvijek nije preskupa. Kroz osjećaj na mjenjaču i komandama ovo je izuzetno dobra kombinacija. Možda bi radije odabrali automatik, ali kad već nije tu, tehnički nemamo se na što požaliti. Ostaje nam samo da potaknemo ručicu mjenjača i odredimo smjer, a ona sama skače u sljedeću brzinu. Zaista se jako nježno i brzo šalta i to je nešto što spašava stvar, jer velike SUV modele danas ne želite voziti s granom u ruci koja zapinje. Sve je tečno, snage ne nedostaje i blagoslov za dugo putovanje je tu. Ateca je uvijek spremna za gutanje kilometara i ako govorimo o potrošnji. Uostalom, to jest smisao ove konfiguracije sa početnim dizelskim motorom i sa samo prednjim pogonom. Kakva su bila naša iskustva tijekom testa? Pa evo ovako, neki gradski prosjek, ali isto tako i vožnja po autocesti prolazi sa nekih 6,8 litara. Na otvorenoj cesti uspjeli smo postići i 5 litara i to se prilično lako ostvaruje sa samo malo više pažnje sa ručicom mjenjača u 5. i 6. stupnju prijenosa. Prosjek testa na kraju se sveo na vrlo korektnih 6,4.
Poželite li automatski mjenjač ili pogon na sve kotače, svoje dileme ćete brzo riješiti, jer na početnom dizelu kakvog testiramo, doplate za te komponente nisu dostupne. A teka s pogonom na sve kotače dostupna je jedino uz 2-litrni dizel, sa 150 ili 190 konjskih snaga. A automatski mjenjač samo uz 1-4-litrni turbobenzinac snage 150 konja, ili pak top dizelsku inačicu. Sve to govorimo jer koliko je Ateka skupa ili jeftina potpuno ovisi o konfiguraciji modela. Početni model poput testiranog stoji 177 tisuća kuna. Najjeftiniji 4x4 možete dobiti za 210 tisuća kuna, a najjeftiniji automatik vezan uz benzinski motor za 189 tisuća. I načelno, riječ je o itekako konkurentnim cijenama, pogotovo ako znamo da je riječ o modelu koji dolazi s Volkswagenovim pedigreom, koji je, i sami znate, vrlo cijenjen. Budući da je Ateka naslonjena na njemačku tehnologiju, neku posebnu kreativnost u interijeru nisam niti očekivala. Dakle, sve je točno onako kao što sam i mislila. Kokpit zapravo dosta nemaštovit, ali nije teško zavoljeti okruženje u kojem je sve jednostavno, jasno i zapravo vrlo solidno izrađeno. Dakle, samo treba sjesti i koristiti, uostalom kao kod bilo kojeg Volkswagenovog modela. Ipak ima nekoliko stvari koje su meni važne i koje ću izdvojiti. Sjedi se zapravo savršeno, sjedalo se može super podesiti i prilično mi je udobno čak i na nekom dužem putovanju. Volan je isprofiliran baš onako kako ja to volim, lijepo leži u ruci, pa čak mi i ručica mjenjača na pravome mjestu. Međutim, kada razmišljamo o nekim drugim vozačima, možda onima nižega rasta, a ženama bi se ovaj model mogao osobito svidjeti, možda ne bi bilo loše da ova ručica mjenjača pomaknuta još malo koji milimetar prema naprijed, jer kad se ovako sjedalo jako privuče, onda je malo nezgodno ovako prema natrag šaltati. Ali to je sitnica. Testirani model bio opremljen paketom Style, drugim po redu, i iako nije riječ o raskoši, sve potrebno je bilo tu. Kokpit kako gledate nije ukrašen nikakvim dodatnim doplatama, već serijski donosi automatsku klimu, automatsku ručnu košnicu, USB utor, komande na volanu i potpunu elektrifikaciju. Vrlo konkretna ponuda kojoj se rivali neće tako lako suprotstaviti. Mi bi ipak doplatili još neke detalje, a stvari potom stoje ovako. Adaptivni tempomat stoji oko 1500 kuna, kamera za vožnju unazad oko 2200, a onda kad bi poželjeli navigaciju dolazimo do problema. Naime, navigacijske karte stoje 1000 kuna, ali podrazumijevaju doplatu za veći 8-inčni ekran u boji, kakav testirani model nije imao, i puf, ode 8000 kuna. Ako se zaustavimo samo na tome, ispada da vam je za savršenu Seat Ateku sa 1.6-litrnim dizelom potrebno najmanje 192 tisuće kuna. Nije malo, ali s obzirom na klasu, to je i dalje sasvim poštena cijena. Da se malo odmorimo od brojki, pogledajmo i kakva je situacija ovdje straga. Ulazi se vrlo lagano i jednostavno, to će mnogima biti važno. Kolege neke kažu da je ovo jedan od najjačih duta Seat Ateke, a ja se apsolutno slažem sa njima. Dakle, ovdje ima jako puno prostora, kao što vidite, i za glavu, i za koljena, a bome i u širinu. Čak i troje odraslih putnika bez problema se može voziti ovdje, ali isto tako i jako visoki putnici. Tu su još za dodatni komfor i dodatni otvori ventilacije, što je također važno kada se više ljudi vozi ovdje. Dakle, Seat Ateka na kraju ispada i jako dobar putni automobil, a zbog navedenih karakteristika rekla bih i solidan obiteljski auto. Da je tako dokazuje i prtljažnik. Da, kao što smo rekli, manje nego u Tiguana, ali i dalje je za pohvalu. 510 litara prostora sa širokim utovarnim otvorom zadovoljit će svakoga, a tko poželi može doplatiti i dvostruku podnicu prtljažnika. Međutim, svakako znajte da situacija nije tako bajna u izvedbama s pogonom na sve kotače. Zbog smještaja diferencijala i ovjesa, takva Ateka raspolaže sa 485 litara i to je nešto što stvara razliku. Voznim osobinama načelno ćemo dati pohvalu, jer u Ateci se sjedi čak 13 cm više u odnosu na vozačku poziciju u Seat Leonu. I sve dotle dok ne jurite bjesomučno po zavojima, posebnih manjkavosti nećete primijetiti u odnosu na nižu kompaktnu klasu. Ateka je naime fino izbalansirana, precizno se vozi po zavojima, u sve to skupa i jako dobro koči. To je SUV s kojim ćete uživati, sasvim sam sigurna u to.
Jedino, ali jedino, na velikim hupserima i pri višim brzinama dolazi do neugodnog poniranja karoserije, no to je neizbježna nuspojava kod automobila poput Ateke, gdje je jako dobro pomirena dinamika i komfort. Dani sa Seat Atekom su nam brzo prošli, a bili su i prilično zanimljivi jer mnogi kibiceri su nam prilazili i imali pitanja o ovome automobilu. Nekako mi se čini nakon svega da već dosta dugo nitko nije lansirao tako zanimljiv proizvod i još po korektnoj cijeni. Jer ovaj auto ima i tempomat i start-stop sustav i sigurnosni sustav kočenja nakon sudara. Uostalom, proučite sami na netu opremu Style pa ćete vidjeti što sve dobijate u toj cijeni. Osim toga, pohvalit ćemo naravno i solidan motor, onaj dobar osjećaj u vožnji, prikladnost automobila za duga putovanja i za obiteljske potrebe i čini mi se da ovaj auto ima sasvim solidnu perspektivu i da bi se mogao svidjeti mnogim hrvatskim kupcima automobila.